Ovo su tri modna sajta za niske momke i devojke. Ćao ljudi! Izbjegavajte kratke fajmerice koje su obično iznad članaka. Skratit će vam noge još više i on će ti izgledati niže nego što bi trebalo. Držite se svoje dužine. Izbjegavajte velike kontraste u bojama u oblačenju. Bolje opcije su jednobojni ili monohromatski outfiti. Za sam kraj izbjegavajte oversized ili baggy odjeću. I držite se slim fit ili strukirane odjeće u kojima će vam tijelo izgledati još duže. Stiže još mnogo modnih savjeta vrlo uskoro.